Hvala Isus i Marija, dragi gledatelji, i dobrodošli u našu emisiju Ne bojte se. Ovo je naš četvrti susret kroz koji ćemo vježbati kako zavoljeti sebe. Naravno, kao i uvijek, s nama je ovdje naš gost, urednik, pater Mijo Nikić, teolog i psiholog. Hvala Isus i Marija i dobro nam došli. Marija, pozdrav vama i svim cijenjenim gledateljima Laudato televizije. Evo, vježbamo se nekako zaobići, odnosno riješiti naše probleme. Puno je toga što se gomila kroz život i što bismo voljeli razriješiti, nadići, savladati. Međutim, kao što ste napomenuli na samom početku ovih naših susreta, bitno je prvo upoznati sebe, prihvatiti određene stvari, a evo kroz današnju emisiju naučit ćemo i kako zavoljeti sebe. Koliko je bitno, idemo još jednom pojasniti da bi svi to dobro savladali i shvatili, vi ste napomenuli da je vaš pristup integralan, odnosno interdisciplinaran. Naravno, tu je vjera, naravno, tu je molitva i meditacija, ali idemo još jednom pojasniti što sve moramo uključiti da bismo mogli doći do rješenja. Kad govorimo o čovjeku, to je i nužno potrebno imati interdisciplinarni ili integralni vidik na čovjeka, jer to je čitav čovjek. Sveti Pavao kaže čitavo vaše biće i onda nabraja izričito duh, duša i tijelo, neka se Bogu prikaže i da mognemo upoznati njegovu volju. Pa evo, ja bih se ukratko osvrnuo na ovu sliku koju mogu i naši gledatelji vidjeti. Imamo pet tih temeljnih dimenzija. Četiri smo svjesni, to su tjelesna, emocionalna, društvena i duhovna, a na koncu ćemo se vratiti na ovu petu o podsvijesti ili nesvjesnom. Čovjek je dakle duhovno-tjelesno biće. Tjelesna dimenzija je jako važna, tijelo čini konstitutivni element ljudske osobnosti. Prema tome, i vidimo da je sam Isus Krist se utjelovio u našu ljudsku rasu, da tako kažem, dakle uzeo našu ljudsku narav, tijelo, i ono je određeno da bude u konačnici i proslavljeno. Međutim, u ovome svijetu i životu ta tjelesna dimenzija je ranjena istočnim grijehom i tu vladaju instinkti nakon i nije lako držati tu tjelesnu dimenziju pod kontrolom. Moramo pametno zadovoljiti potrebe tjelesne naravi, ali ne dati da se one otrgnu pa da čovjek onda zaboravi da ima i druge dimenzije, da tijelo prevlada. Sveti Pavao kaže da se u nama vodi borba između duha i tijela. Nije lako to voditi. Ali evo, kad znamo da je važna dimenzija, da nas je Bog takve stvorio, ali da uz njegovu pomoć možemo i držati tu dimenziju pod kontrolom, da ona bude u službi duha. Tijelo je, kaže Pavao, glinena posuda koja sadrži dragocjeno blago i zato je važno da oni dobro surađuju. Druga je dimenzija emocionalna ili psihološka. Tu su u igri osjećaj naše emocije, sve ugodne i neugodne doživljaje koje smo imali kroz život, nosimo u sebi i one nam služe kao motivacija za djelovanje. Emocije pokreću na djelovanje. Ako nas nešto ne zahvati na emocionalnoj razini, to ostaje uglavnom neostvareno u životu. Zato je važno da znamo pravilno pristupiti i prihvatiti svoje emocije. Tu su tri temeljna stava. Jedni potiskuju masivno emocije, to nije dobro, to se osveti kasnije i preko psihosomatskih bolesti. Ako se masivno gutaju agresivnost, srdžba, mržnja, a nije također ni dobro impulsivno izražavati emocije bez kontrole, tada se vrijeđa ljubav. Nego jedini ispravni način izraziti emocije s kontrolom. Tada nećemo nikog uvrijediti i nećemo mi ostati opterećeni, nego smo izverbalizirali riječima, izrekli svoje emocije. Treća je dimenzija društvena. Čovjek je po svoj naravi društveno biće i tako i Bog zamislio da se rodimo u obitelji, da znademo naučiti dobre međuljudske odnose u vlastitoj obitelji. Kasnije idemo u širu obitelj, u školu, u crkvu, u čitav svijet. Tu se može otići u dvije krajnosti. Jedni da budu agresivni prema drugima, da napadaju, okrivljuju,
osuđuju, a drugi ekstrem je da se osoba boji društva i da se pouče u svoj svijet. Dakle, ni jedno ni drugo nije dobro, nego voljeti druge, imati hrabrosti, surađivati, pomagati drugima. I četvrta je dimenzija duhovna. Čovjek u dubinama svog bića ipak ima tu dimenziju koja ga nosi na ovoj razini svijesti o sebi. Dakle, duh je nositelj naše osobnosti, a to je nešto neuništivo, beskrajno, vječno. To je sam Bog je svojim dahom nas pokrenuo u život kad nam je stvorio taj besmrtni duh. I po toj dimenziji čovjek je svjestan sebe, može otkriti istinu, on je slobodan, može živjeti vrijednosti, može ljubiti, nadati se, vjerovati. To sve karakteristike ljudskoga duha. To nijedno drugo živo biće na ovom svijetu ne može i ne zna. Po toj duhovnoj dimenziji čovjek je i transcendentno biće. Znači, on nadilazi sebe i usmjeren je prema apsolutnome, prema apsolutnoj sreći, ljubavi, u konačnici prema Bogu. Evo, zato je važno da nas ta dimenzija usmjerava. Emocije nas pokreću na djelovanje, ali one ne smiju usmjeravati osobu, jer one uglavnom zadovoljavaju naše sebične želje. To im je primarni cilj. Dok je duhovna dimenzija otkriva istinske vrijednosti i onda nam pomaže, onda pomažu emocije da i ostvarujemo, ako i mi na duhovnoj razini pravo usmjerimo. Evo, i još nam je ostala ova dimenzija nesvjesnog. Već iz prvih godina života, pa praktički u majčinoj utrobi dijete već ima neki svoj psihički život, ali on je duboko u onom nesvjesnom dijelu psihe. I kasnije kroz život ono što nam je teško, traumatizirajuće, s čim se ne možemo ili ne smijemo suočiti, nego to se potisne ili slikovito rečeno proguta, u podsvijesti biva zaštićeno, a kasnije u stresnim situacijama to zna eksplodirati kao vulkan iznenada. Prema tome, dobro je da ponekad mislimo i na tu dimenziju svijeta skrivenog u nama. On se recimo u snovima očituje preko simbola, pa ako netko recimo sanja češće neke noćne more pa se probudi u strahu, očito da neka potisnuta trauma traži razrješenje. Često put su to potisnute emocije srdžbe, straha, razni trauma, mržnje recimo, pa onda osoba sanja da me proganjaju neke divlje zvijeri ili policija. Proganja me vlastita potisnuta agresivnost, srdžba, mržnja, nespremnost da oprostim. To remeti psihičku ravnotežu i onda se preko snova nastoji ostvariti. Evo, što više zaronemo i uz taj svijet nesvjesnog, bolje ćemo sebe upoznati i razumjeti i biti samokritičniji prema sebi kad otkrijemo te infantilne motivacije, a imat ćemo više razumijevanja za druge kad vidimo kako se ponašaju, da nisu to uvijek svjesno odabrali slobodno, nego su i oni po diktatu djeluju tih potisnutih emocija. Evo sad ova naša tema, dakle, ne bojte se, ja sam s vama, strah zahvaća osobu na svim ovim razinama. Najčešće ima uzrok i sjedište u tom nesvjesnom, potisnuti strahovi traume, a onda i preko tijela osoba u strahu može drhtati, znojiti se, imati ubrzano kucanje srca. Na emocionalno ima strah koji ga zna blokirati, na intelektualnoj razini svezati ruke i zakočiti pamet, strah to može učiniti. Pa i na duhovnoj razini strah zna se aktivirati prema Bogu ako imamo krivu sliku Boga, o čemu ćemo još nešto reći tijekom emisije. O čemu ćemo sada emisije, malo više razjasniti. Kada krenemo na ovu našu današnju tematiku za voljeti sebe, nekako nam se možda na prvu čini da zapravo svatko od nas voli sebe. Je li to točno? Da, ili mi imamo nekakva malo kriva shvaćanja da, te ljubavi? Da, to bi se reklo kao najnormalnije, da će svatko voljeti sebe. Međutim, baš i nije tako. I istraživanja su pokazalo praktički da je malo ima ljudi zreli, izgrađeni, koji vole sebe. Jer, evo, negdje sam pročitao kod jednog mudraca i s njim se slažem savršeno. On je rekao, tko sebe voli, taj sebe disciplinira. To je ljubav prava prema sebi. Zašto? Jer tek kad se discipliniramo,
onda mi upravljamo onim libidom, afektivnim energijama, nagonima za ostvarenje naših ciljeva i potencijala. Ko se prepusti samo neredu, onda destruktivne sile idu u prvi plan i sprečavaju ostvarenje velikih potencijala koje svi mi imamo. Zamislimo u polju zemlja koja je dobro ograđena, u njoj može se onda uspijevati, uzgajati ono što mi želimo. Ako nema te ograde, dolaze zvijeri domaće divlje i tu nema nekoga uspjeha i plodova. Tako i u ljudskoj osobnosti. Tko sebe zbilja zna držati pod kontrolom, taj će uspjeti. Evo, želim bih spomenuti jedan primjer koji nam donosi mudri Homer u Odiseji, gdje opisuje povratak Odiseja kući. I onda je čuo da tamo na putu do povratka u svoju domovinu Itaku ima jedan otok Sirena. Sirene su pola mitološka bića, pola ribe, a pola vrlo lijepe djevojke koje tako čudesno lijepo pjevaju, da svi oni koji to čuju ne mogu, a da ne odu na taj otok. Međutim, tko je to učinio, nije se živ vratio. I sad se Odisej dosjetio lukavstva, evo zato i pričam, to je. Naredio je da se njegovim mornarima u uši stavi voska da oni ne čuju pjevanje. A naredio je mornarima da njega svežu uz jarbol i da ne mijenjaju odluku, da se znači približe otoku, da on čuje pjevanje sirena i onda da dalje odveslaju. Evo, bio je zbilja Luko, već je unaprijed smislio šta bi moglo biti. I to se i dogodilo, dakle, on je mogao čuti i kad je čuo pjevanje, ne samo da je to bilo prekrasno, lijepo, nego je jedna sirena imitirala savršeno glas njegove žene, Penelope, i rekla, ovo je Itaka, Odiseju, tvoja domovina, ovdje je tvoj sin koga još nisi vidio. A točno, žena mu se trebala poroditi, a on je morao otići prije. I on vidi sve, poklapa se, činjenice su tu. I onda je vikao na mornare da tu stanu, da su stigli na mjesto putovanja. Međutim, oni su se držali prvotne njegove zapovjedi i te kad su udaljili se prilično, kad više nije čuo glas sirena, onda je se postao svjestan kako je bio u velikoj zamci, ali sačuvao je svoj život. Zašto? Jer je sačuvao slobodu. A kako je sačuvao? Da je se znao, dao svezati. Slobodan je čovjek koji zna svezati sebe, koji zna prepoznati iluziju, a ostati vjeran istini. Prema tome, evo i da se sad vratimo na ovome, zbilja tko je istinski ko sebe voli, on unosi reda u svoj život, on daje prednost istinskim vrednotama, prepoznaje lažne iluzije i obmane, a eto, nije baš tako lako živjeti. Znači, tu bismo trebali razlikovati ipak neke stvari, jer kada često ovako u društvu kada kažemo ma on malo ipak previše voli sebe. Mislimo na jednu drugu vrstu ljubavi o kojoj mislim da vi sada niste zapravo govorili. Vi ste govorili o ljubavi prema sebi koja sadrži određenu disciplinu, jer na taj način zapravo i poštivamo sebe, shvaćamo sve svoje potrebe, ali i na one neke normalne načine na koje ih možemo izvršiti. Međutim, ovdje postoji neke krajnosti u toj ljubavi, pa molim vas da nam pojasnite kako čovjek zapravo može prepoznati da ima tu jednu zdravu ljubav prema sebi, a da nije narcisoidan. Da. Evo, to je dakle, postoji istinska, autentična ljubav prema i Bogu i sebi i drugima i postoji narcistička ljubav koja je zapravo naličje ljubavi, to nije prava ljubav. Da mognemo razumjeti malo bolje i taj termin, dobro je se sjetiti mitologije. Dakle, prema mitologiji, narcis je bio mladić koji se jednom kad se sagnuo u rijeku da se napije vode, ugledao svoje lice i zaljubio se. Kako je on lijep, zgodan, šarmantan. I diveći se sebi prema jednoj verziji te mitologije, pao i utopio se. Dakle, takva zaljubljenost u sebi, da ne vidim ništa drugo, samo sebe, jest narcistička ljubav i ona je u konačnici destruktivna. Ona ubija upravo onoga koje je žrtva njezina. Dakle, osoba narcisoidna sa većim ili manjim crtama narcističkim je osoba koja na vani izgleda da ona šarmira druge, fascinira,
zna sve, nameće se kao važna i traži da to drugi priznaju, da je uvijek plješću, da odobravaju sve što ona kaže. A u biti, dakle, gledajući fenomenološki na vani, osoba zaljubljena u sebe. Međutim, u psihodinamici ima tu jedan psihoanalitičar, Otto Kernberg, ja sam ga osobno u Rimu slušao, predavao, nam je najveći autoritet u ovoj temi narcizma, kaže da zapravo narcista ne voli sebe. To je jedan paradoks na vani po definiciji. Zaljubljen u sebe u biti ne voli sebe. I kako on tumači? To su osobe koje zapravo trpe od velikog osjećaja manje vrijednosti. Oni negdje u jezgri svoje osobnosti doživljavaju sebe da ništa ne vrijede, da su jadni, nevoljni i naravno to izaziva veliku tjeskobu. Nije lako živjeti s tom sviješću. Onda oni pobjegnu od tog doživljaja svog i zaogrnu se jednom grandioznošću, osjećajem da je sve dobro. Dakle, izvorno ništa ne valja u meni, a onda oklop gdje je sve najbolje. I on se zaljubi praktički u svoj oklop. To su jako nesretne u sebi osobe. I on može opstati samo dok vjeruje u taj oklop zapravo i dok njega vidi. Zapravo služi se izvanjskim faktorima na koje on može utjecati kako bi uljepšao tu sliku o sebi. Eto, tako je, da. I traži od drugih da mu se divi. Međutim, drugi gleda, on vidi izvorno da to nije savršenstvo. To je samo njegova megalomanija. Ali evo, ja on ima, recimo, ako je to u braku, žena ako ne odobrava u svemu, nije potrebno odobravati kad nije u redu. Ali tu znaju biti veliki problemi ako osoba ne postane svjesna svojih narcističkih crta i ne počne neku terapiju na sebi. Tu su veliki lomovi. Dakle, evo, možemo zaključiti zbilja, narcista ne voli sebe. On je zaogrnut idejama megalomanije da je sve najbolje kod njega, a u biti bježi od sebe. I to su nesretne osobe u biti. Isus nas zapravo isto uči da ljubimo bližnjega svoga kao samoga sebe. Na koji način tu pouku trebamo živjeti? Da, evo, možemo reći uz ovo što smo rekli, još ima također za roditelje, mislim, važno spomenuti, koji tako odgajaju djecu da im već u najranijoj dobi dopuštaju sve što god im se prohtije, da razmaze previše dijete, onda on kasnije, ono je uvjereno da on sve mora biti kako ono zaželi. Dakle, to je jako loš odgoj, permisivan, dopuštam sve, to znači uništavati to mlado biće. Također i druga krajnost da dijete koje nije prihvaćeno, voljeno, ono će stalno biti gladno, grčevito, tražiti tu odobravanje. Dakle, ni jedan ni drugi, nego normalno odgajati dijete, pohvaliti ga kad treba pohvaliti, ali i ga ispravljati kad ne radi dobro. E, sada u ovoj dimenziji, dakle, zapovijed ostaje, ona glasi, kao što ste rekli, Isus je rekao, ljubi, odnosno već imamo zapovijed Bože, ljubi bližnjega svoga kao sebe samoga. Isus je to želio naglasiti kako je ljubav najvažnija i to je Pavao izričito rekao, ostaje vjera, nada i ljubav, najveća je ljubav. I da bi netko istinski mogao voljeti autentično druge i Boga, mora najprije sebe voljeti, sebe prihvatiti. Evo sada, to je moguće ako zbilja imamo onaj pravi pristup prema sebi i uvjerenje da ja vrijedim u Božjim očima, Bog me voli i ta istina bi trebala nas uvjeriti da im onda sebe gledamo Božjim očima. To su oči ljubavi, prihvaćanja, razumijevanja i milosrđa. Ali također oči koje otkrivaju nešto prekrasno u nama što je još zablokirano. Pa se vraćamo na ono prvo, da znam sebe disciplinirati kako bi se to što je Bog stavio u mene kao potencijal, kao sjeme, da mu dopustim da izraste i da se rastvijeta. Dakle, silno je važno to vjerovanje da me Bog voli i prihvaća i na temelju toga i ja onda sebe autentično volim i prihvaćam.
Podsjetit ćemo naše gledatelje da se i oni naravno mogu uključiti sa svojim pitanjima Pateru Nikiću kroz ovu emisiju. Broj telefona 017-888-595. Stoga evo možete lagano krenuti do vaših telefona ukoliko imate pitanja za nas. Dakle, vjera nam pomaže zapravo da volimo sebe, da živimo te određene korekcije koje svako od nas, rekli smo prije kroz prošle emisije, moramo se upoznati, moramo prihvatiti i svoje dobre, ali i svoje loše strane. Prihvatiti ih ne znači da ćemo se s njima pomiriti i da mi sada živimo kao loši ljudi, nego vježbati, mijenjati ih i kroz sve ovo što smo do sada govorili, na taj način rješavati probleme koji nas zapravo kroz te poteškoće koje se događaju nama samima i muče u životu. Da, tako je. Dakle, treba prihvatiti i voljeti sebe kompletnog. Zato smo govorili na početku sve one dimenzije. I kad vidimo kako Bog prema nama postupa, On zbilja nas voli upravo takve kakvi jesmo. Isus kaže na križu, moli, Oče, oprosti im, ne znaju što čine. Bog je poslao Sina svoga koji je za nas umro dok smo još mi bili grešnici, neprijatelji Boži, a On pokazuje takvu ljubav, prihvaća nas takve kakvi jesmo. Prema tome, evo, potrebno je onda vratiti se na tu istinu. Ako me Bog voli i prihvaća tako kakav jesam i sa svojim slabostima, manama, i mi trebamo sebe i prihvatiti i zavoljeti da bi se moglo doći do onog što ćemo u sljedećoj emisiji govoriti, a to je promjena sebe. To je cilj, promijeniti sebe, obratiti se, ali ovo i svi su nužno potrebni preduvjeti. Konačno, tako nas Bog odgaja, da nas voli i prihvaća, a onda i tekako i traži da živimo za njega, za druge, da budemo spremni i umrijeti u konačnici za ideale ljubavi. Evo, tu je ključno imati zbilja tu viziju kako me Bog gleda i kako me On voli, a onda da i ja tako znam prihvatiti i druge sa njegovim manama. Kad bi se Bog ravnao prema onima da voli samo one koji su dobri, ne bi bilo svijeta. I zato Isus izričito kaže, kiša Božja pada i dobrima i zlima, i sunce sija i pravednima i nepravednima. Prema tome, evo, to je vizija koju bi trebali usvojiti kako Bog gleda. Evo, za mene jedna od najboljih definicija vjere je gledati Božjim očima iz Božje perspektive, koji svima daje šansu, svima je spreman oprostiti i izvući iz njih ono najbolje što ima. Imamo sada jedan telefonski poziv koji ćemo prihvatiti pa ćemo dalje nastaviti. Evo, imamo još nekoliko pitanja kroz koje ćemo pojasniti ovu temu. Hvaljen Isus i Marija, jeste li još uvijek tu na liniji? Jesam, hvaljen Isus i Marija. Evo, izvolite. Pozdravljam vas, Pater Mijen Nikić, i vas, Mirta, i vašu emisiju, koja je od svih dobrih emisija na Laudato nekako najpotrebnija danas, jer je cijela naša domovina nekako razorena, čini mi se, u duši, srcu, ali i u razumu, kao što sam i sam. Naime, o čemu se radi? Moj otac se preminio prije godinu dana, a bol mi je još uvijek ista. Nemam ni majku koja je prije 25 godina isto umrla od bolesti. Otac je doživio lijepe godine, ali sam vodio veliku brigu o njemu zadnjih 3 godine, perući ga, njegujući ga i tako, mijenjajući pelene i sve. Zbližilo nas je to puno, ja sam jedinac i plačem skoro svakodnevno, posebno predvečerje kad se neka javi ta tuga. To bi znači biti u molitvi, molim nekako kroz cijeli dan sve molitve, ali najviše nekako na večer Gospi žalostno koju on nosi na prsima i ona mi je ostala nekako kao meni za cijeli život. Imao sam čak i svjedočanstvo na njegove rani koja je nestala sa njegove noge i nakon što smo više noći umolili krunicu zajedno, jer bolovao je od bio dijabetičar, imao je tu ranu preveliku na nozi koja je jednostavno nestala preko noći. To mislim je za mene osobno čudo, jer može to i Pater sigurno potvrditi, jer ne može rana tek tako nestati koja je od dijabetesa. Međutim, ja sve to sad proživljavam teško i bolno. Nekako se osjećam kad se molim
Duhu Svetom se obraćam se naravno Majci Božoj sve i osjećam se kao da niko u tom trenutku ne voli više Isusa i Marije od mene. Međutim, onda naglo padnem i izgubim sve to. Ima tu malo i grižnje savjesti, mogao sam ovo napraviti, ono, ali nikako, dosta sam svoju ljubav i srce, sve sam mu dao, sve što sam mogao za njega, ali jednostavno ovo mi nedostaje. I sad što mi se događa, miješa mi se bijes i smijeh. U jednoj minuti, zamislite, bijes i smijeh. Bijes mi dolazi i ta tuga zbog... zapravo kroz tugu dolazi možda da. I do nekakve ljutnje. Pa, Kako da dobijem vjeru? Nedostaje mi vjera. Vjera mi nedostaje. Jednostavno mi vjera nedostaje. Čak i u pričesti. Ne osjećam toliko, a toliko žarko želim imati Isusa i osjećati. Eto. Hvala vam najljepša. Evo, Pater. Da, evo, najprije čestitam gospodinu Zbiljaku koji je uložio brigu za oca, za majku i vjerujem da je to i čudo bilo. Sam Isus rekao, molite i dobit ćete, tražite, naći ćete, kucajte s vjerom i otvaraju se sva vrata, čudesa se događaju prema našoj vjeri. Što se tiče problema u gospodina, da mu se brzo izmenjuje bijes i smijeh i da emocije ne doživljava uvijek tu valjda blizinu i utjehu, pa onda zaključi kao da nema vjere. Međutim, ima on vjeru, vidi se konačno iz ovoga. Vjera je snaga koja nas motivira da činimo dobro. Vjera ljubavlju, djelotvorna ideal, a on toga ima dosta. Naravno, uvijek može i još treba i rasti. Evo, želio bih samo ovdje i za gospodina i za sve nas sve gledatelje naglasiti kako treba razlikovati zbilja vjeru od emocija. Emocije, kao što smo vidjeli, to je jedna dimenzija u cjelokupnoj ličnosti ima nešto jače i vrednije od emocija. To je vjera i ljubav, ustrajnost, nada, povjerenje. Prema tome, moguće je da na razini emocija ne osjećam, pa konačno imamo primjer majke Terezije iz Kalkute, također i svete male Terezije, koje su osjećale suhoću i prazninu, a sve se dali Bogu, silnu vjeru imale. To je Bog nekim dušama još i više pročišćava, ja bih više gledao u tome, ne manjak vjere, nego više prilika da još više pročisti svoju dušu i da bude vjera onda još djelotvornija i još jača. Evo, to bi bio. Dakle, da razlikujemo razinu emocija i razinu vjere. Netko može imati jako vjeru, a da na razini emocija to ne osjeća. To znači Bog ima povjerenja u takve osobe da smije još više pročišćavati. Sveti Ivan od Križa je govorio tamna noć križa na tom osjetilnom području da treba proći, da onda doživimo još veću kvalitetu istinske naše i vjere i nade i ljubavi. I gospođa koja nas je zvala, čini mi se, u pretprošloj emisiji i isto je imala jednu sličnu primjedbu u smislu da koliko god ona žarko željela, nije nešto do kraja osjetila, odnosno eto njoj nije se, da tako kažemo, Bog pokazao na neki način kako je ona to zamislila. Ovdje gospodin kaže, evo i nakon same svete pričasti, da se ne osjeća tako jako u vjeri i čvrsto. Jesmo li mi možda malo prezahtjevni kada želimo sve kroz naše emocije zapravo doživjeti i proživjeti i gdje tu trebamo naći taj balans i upravo ovu disciplinu o kojoj ste govorili? Naša je prva reakcija emocionalna. Tu treba reći jasno i mi daleko puno ljepše i lakše ostvarujemo nešto kad se lijepo osjećamo, kad sve krene i u duši je toplina i radost. Međutim, prava vrijednost u Božjim očima je onda kada ja i nemam te utjehe, ali ostajem vjeran Bogu, činim ono što mogu, a nemam tu utjehu odmah. Isus na jednom mjestu reče, primio si svoju plaću kada učiniš nešto dobro i oni ti plješću i ti se lijepo osjećaš. Imaj hrabrosti činiti dobro i pustiti to da samo Bog vidi koji će nagraditi u vječnosti. Dakle, sve su to prilike da još više dozrijemo u svojoj vjeri. U tom smislu vrijedi evo za sve nas to. Imamo li još uvijek poziv nekoga na liniji? Hvaljen Isus i Marija, čujemo li se?
Halo, čini mi se da je netko tu, ali možda se ne čujemo dobro. Ništa, idemo dalje s našim... Halo. Evo ga, gospođa je tu. Hvala Isusi Marija, čujemo vas, izvolite. Čujemo vas, izvolite, gospođo. Halo, hvala Isusi. Navijeke, izvolite. A, htjela sam samo jedno pitanje. Idem u crkvu stalno. Idem u crkvu stalno, molim Boga, ali uvijek je u meni strah. Ne mogu se riješiti toga straha kroz život, da idem bez straha, da s molitvom. I uvijek mislim da me Isus dovoljno ne vidi. Nemate dovoljno povjerenja u sve ono što molite. Da me ne usliša moje molitve, jer moje vapaje je dovoljno. U redu, hvala vam lijepa na javljanju. Da, prvo bih rekao da je strah jedna normalna emocija i da je normalno kroz život osjećati i trenutke straha. Pa konačno Isus Krist, Sin Boži, u Getsemaniju pred smrt u Veliki četvrtak na večer, nakon posljednje večere, čitamo u Evanđelju, spopade ga strah, užas, čak kaže i tjeskoba. On, Sin Boži, koji zna šta je i tko je, ali želi biti čovjek, nama u svemu sličan, iskusiti naš strah. Prema tome ne treba dramatizirati kad osjećamo i strah. Ukoliko je bilja taj strah, onaj i patološki, da nas tako zablokira i da je stalno prisutan, trebalo bi onda poduzeti i na svim ovim razinama, znači i psihološki, potražiti pomoć psihologa, psihoterapeuta ili psihijatra, ako se radi o refleksu nekih doživljaja iz prošlosti koji su se negdje bilja blokirani u nesvjesnom i tu onda stalno generiraju novi strah, trebalo bi to raščistiti. I također još trebalo bi pročistiti svoju vjeru, jer ima jedna rečenica koja ima u sebi puno istine, koja kaže što je veća vjera je i manji strah. A kad strah zavlada, onda vjera se nekako povuče. Prema tome, evo, što više budemo imali onoga istinskog povjerenja u Boga, On ima moju sudbinu u svojim rukama, onda strah biva manji. Evo, to je i moje iskustvo koje sam, mislim, pričao već u početku. Kad je bio onaj potres, prva je emocija bila jako zastrašujuće, emocije se aktiviraju, jer onda brzo proradi svijest, pa ova je zemlja u Božjim rukama, ne može se ona otrgnuti Bogu. On ima zadnju riječ i odjednom strah onda popušta. Znači, što više bilja predati se Bogu. Sam Isus kaže, zašto ste tjeskobno zabrinuti? Pogledajte ptice nebeske, ljiljane poljske, ništa ne znam, Bog se za njih brine. A kako li neće više za vas, malovjerni? Evo, najbolji možda odgovor i ovoj gospođi kad je uhvati strah, nek se sjeti ove Isusove rečenice. Ne bunite tjeskobno zabrinuti. A u svakom slučaju meditacije koje ćemo i na kraju ponoviti i koje ćete one neke rečenice ponovno ponoviti, daju ohrabrenje svakoga dana i u svakom slučaju mogu povećati vjeru i smanjiti ovu tjeskobu. Evo, Bog je ljubav i tko ostaje u ljubavi, u Bogu ostaje i Bog u njemu. Dakle, mi vjerujemo da je Bog ljubav sama i radi toga što smo i mi zapravo stvoreni za ljubav. Dakle, kako ostati u ljubavi očevoj, kako ostati na tom putu? Prvo je, da još jednom ponovim što sam već naglasili ovdje, povjerovati u ljubav Božju prema nama. Sveti Ivan piše, mi smo povjerovali u ljubav Božju i to se odmah riješio sve probleme na neki način u vjeri, u smislu života. Onaj koji sve može, koji je stvorio nebo i zemlju, to je moj Otac koji me neizmjerno ljubi. Sveti Pavao u jednoj poslanici piše, ako je Bog za nas, tko će protiv nas? Bog ni svog Sina nije pošedio, dao ga za nas, a Isus prihvatio volju očevu da nas spasi. Znači, koliko je Bogu stalo za me da ja budem vječno sretan, to je znak koliko me ljubi. Tako da je Sveti Ivan i dao najbolju definiciju, Bog je ljubav i tko ostaje u ljubavi, u Bogu ostaje i Bog u njemu. Ima ljudi koji
ko zna zbog kojih razloga, nisu upoznali pravog Boga, Isusa Krista, ali ljudi žive u istinskoj ljubavi. Spremni su se i žrtvovati da nekome pomognu, učine dobro. Taj osoba je u ljubavi, u Bogu. Bog živi u njoj po toj istinskoj ljubavi, makar ga još nije do kraja upoznala, ali ako ustraje u tome, Bog će dati milost i da ga ju pozna. Prema tome, to je zbilja ključno u našoj vjeri, povjerovati u istinsku ljubav Božju i onda iz te ljubavi se motivirati da činimo ono što možemo i trebamo, što će isto biti u ovoj meditaciji s kojom ćemo završiti. Evo, primit ćemo još jedan telefonski poziv. Hvaljen Isus i Marija, čujemo li se? Hvaljen Isus i Marija. Navijek. Evo, lijepo vas pozdravljam. Evo, jako mi se dopada ova emisija. Ja bi se samo nadovezala da na ovog osuđa što se boji. Samo se treba Bogu prepustiti. I mada je strah i teskoba, ali Bog sve vodi i Bog sve posloži nama u životu. Ja sam svašta prošla u životu, ali nisam izgubila vjeru. I Bog mi je uvijek dao pomoć kad je bila potrebna. E, toliko. Imam sada jedno pitanje. Recite. Ako mi može veličasnije objasniti. Imam čerku, ona kršćanske odgojena, išla u crku, išla na vjeronauk, dobila sakramente i kad je došla u pubertet, prebacila se u drugu vjeru. Ja sam probala sve da učinim, da je odvratim, ali nisam uspjela. Ali mene zanima, da li je to njoj grijeh? Ja se molim da se ona obrati, da se vrati u kuću Božju. Uh-huh. I još uvijek molite, na tome je ostalo. Da. Hvala vam najljepša. Ja se molim, uh-huh. Ja bi tome zanima svakakve, su me objašnjavali ljudi, ali mene to još uvijek muči. Ja se uvijek molim. Samo, da li je možda pitanje za gospođu, da li je u neku sektu ušla ili baš otišla je u baptiste. Uh-huh. No. Dobro, svakako. Hvala vam najljepša to jest. Žalosno smo i tužni kada neko, posebno najbliža rodbina, djeca, kada napuste vjeru svojih otaca, našu katoličku vjeru u kojoj smo uvjereni da je ispravna, da je sačuvala onaj slijed od apostola Petra preko svetog oca pape, a Isus je rekao Petru da će on imati ključeve i vlast. Znači, eto, sada, zašto je promijenila vjeru, mi ne znamo i ne ulazimo u to Bogu prepuštamo tu prosudbu zadnju, koliko je tu bilo krivnje, koliko je iz nekog uvjerenja. To Bog zna, Pavao kaže što činimo iz uvjerenja, da je to u redu, ali da li je samo potruditi se da imamo i prave informacije, dobro upoznati stvari i onda iz uvjerenja prihvatiti nešto. To bi onda bio pravi slijed. Važno je ipak da je vjeruje da Isus Krist spasitelj svijeta, dakle to je kršćanski crkva, ali vi se molite da se ona vrati u katoličku crkvu. Imajte ljubavi i strpljenja prema njoj i ustrajno molite. Sjetimo se svete Monike, 20 godina molila za obraćenje svog sina i obratio se, postao i svetac kasnije. Bogu je sve moguće i on će uslišati naše molitve kad iskreno ustrajemo u njoj. Primit ćemo još jedan telefonski poziv. Hvaljen Isus i Marija. Čujemo li se? Uvijek hvaljen. Da li se čujemo? Čujemo da. Vas. Izvolite. Pa evo, sa suprugom sam u braku 20 godina. Imamo dvoje djece, hvala Bogu. Curica je peti razred. U prvom razredu je dobila dijabetes i to nas je malo poremetilo u poteškoćama. Idemo redovito na misu, molimo se, to nam je jako teško, bojimo se radi toga i nekada dođe između mene i supruge nevjerica, ja prema drugome, onda dođe do neke pretjerivanje i svađe. Eto, hvala na razumijevanje.
Hvala vam najljepša. Koje bi bilo pitanje? Pa zapravo između supružnika dolazi ponekad možda malo do nepovjerenja i oko bolesti koja se pojavila kod djevojčice, ali i u smislu, koliko sam ja shvatila, molitve koja ne prestaje, a situacija i dalje tako. Prvo, to je istina, kad nam se nešto dogodi, ovako dijete malo, još nevino, ko prvi razred koliko ima, već da je dobila dijabetes, gledajući ljudski, nevolja, nesreća, kazna. Međutim, kad gledamo Božjim očima, zašto je on to dopustio, nešto veliko hoće dati i sprema i toj obitelji i toj djevojčici. Za ona, dakle, nevolje za koje mi nismo krivi, a Bog ih dopusti, on uvijek dobro izvuče i iz toga. Na jednom mjestu Isus reče, oni zadnji na ovom svijetu bit će prvi u kraljevstvu Božijem. Ovi koji mi smatramo jadnici, hendikepirani, mongoloidna djeca, evo, ovako rano dobije dijabetes ili neku još težu bolest, to su zapravo privilegirani. To je snaga koju nam vjera dadne. To je Isusov pogled. Nije sagriješio ni roditelji da se ovaj slijep rodio, nego da se Bog proslavi u njemu, kaže Isus. Prema tome koji Bog odabere ovako, koji imaju neke nevolje, nisu zato krivi. Bog će se proslaviti po njima, a Bog će njih proslaviti onda kroz čitavu vječnost. Evo, ne znam, samo ne razmirit se između muža i žene. Prvo, to je normalno, svuda ih ima u redovničkim zajednicama u kojoj živimo. Ima, dođe do nekih nesporazuma u svakoj obitelji, ali pretpostavljam da to nije nešto teže. Ako su teže, onda treba bilja razgovarati. Ako treba potražiti i pomoć, psihologa ili evo nekoga ko može tu pomoći. Svakako ne bi trebalo biti moguće da se krije da je razlog i ovo što je dijete sada tako oboljelo, pa ne mogu to prihvatiti. Da li je možda u tom, evo, ako se sjeti ovo što sam govorio, dakle, da to nije kazna i prokletstvo, nego blagoslov Boži imati u obitelji. Tako i izbilja, nedavno, ako se ne varim, na Laudato televiziji bila jedna emisija sa ovim hendikepiranim djecom, kako su ti roditelji sretni i Bogu blagosljivio i kako ih je blagoslov donijelo to dijete u tu obitelj. Prema tome, to bi bio pravi pogled na takve stvari. Jačom, češćom molitvom zapravo protiv ovih nekakvih nesporazuma i nepovjerenja, zato što možda su to tu te nekakve male zamke koje nas žele vratiti unatrag. Možda nije ništa zapravo gore i kompliciranije od toga. Evo, mi ćemo sada primiti još samo jedan poziv i onda ćemo kratko pojasniti ove naše zapravo slike o Bogu koje mi imamo u sebi, a koje zapravo djeluju i na taj odnos nas samih prema sebi. Evo, samo prije toga još jedan poziv. Hvaljen Isus i Marija, slušamo vas. Halo. Izvolite, čujemo vas. Hvaljen Isus i Marija. Navijeke. Navijeke. Jedno pitanje za brata Nikića. Imam velike problema sa mamom. Ja mislim kad je on sad govorio o narcističkoj ljubavi, da je ta osoba baš veliki narcista. Nas je bilo 7 djece, trojicu braća sam izgubila, ja sam bila najstarija. Ta je žena bila uvijek sebična, samo je na sebe mislila. Ja sam preuzela od malih nogu veliku odgovornost. Ja razumijem da ona je izgubila troje djece, ali ona, ja vama ne mogu opisati taj osjećaj. Znate, napraviš joj sve uvjete, plaćam ženu koja dolazi, koja je kuha, koja sprema, ali ta žena traži stalno više i više i više i više. I njoj nikad nije dosta. Ja ne razumijem, ja shvaćam kad je neko bolestan, ali ovo ne mogu da shvatim. Znači, ako sam bolesna, ako imam problema, da mogu samo živjeti, uživati, tražiti jedno dijete toliko jednostavno iskorištavati i samo da mi kupi zlato, da mi kupi ovo, da mi kupi ono. Ja kad dođem kući, ja nemam 5 minuta mira. Ja ne mogu izići s prijateljicom, ja ne mogu otići na misu da ona meni nešto ne kaže da ja njoj kupim. Da li se to stvarno radi o bolesti? Ili se tu radi o bezobrazniku? Hvala vam najljepša.
na vašem javljanju. To, evo, jeste li sve na, dobro? Na dijete vlastito misli. Gospođa misli na svoju majku, o kojoj se brine. Izgubila je tri brata, odnosno majka je uz nju imala još šestero djece. I radili se sada u toj starosti doista o bolesti. Gospođa pita jer zapravo non stop mora nešto oko majke raditi. Sigurno kad osoba dođe u starost, oni malo što je prirodno, počnu se malo infantilno ponašati jer i mozak je već tu polako, mnoge se veze u mozgu gase, drugačije funkcioniraju. Ja bih rekao, to nije iz one svjesne zloće, koliko je, čini se da je bila dilema gospodje, nego više iz ograničenosti i prirodne jedne pojave u starosti da se počnu ljudi infantilno ponašati. Međutim, to opet ne znači da bi trebalo zadovoljavati te infantilne želje, nego razum, što kaže zdrav razum, kako treba imati strpljenja, to i tamo i ispuniti želju, ali ne treba uvijek ispunjavati takve infantilne želje, jer to nije u konačnici dobro ni za onoga koji to očekuje. Nego znati i frustrirati, ima u psihoanalizi je najbolja metoda pomoć čovjeku, optimalna frustracija se zove, da frustriramo drugu osobu, ali optimalno, do one mjere do koje ona može podnijeti. Konačno, Bog nas tako odgaja. Križ je optimalna frustracija. Nešto nam je teško, frustrira nas, ali ne previše da ne možemo podnijeti. Pa tako i ovo gospođi tu preporučujem, dakle, strpljenje i hrabrost da ne ispunjava infantilne želje. Makar će tad možda osjećati neku krivnju, ali to je iracionalna krivnja. To nije ona prava krivnja pred Bogom, nego psihološka koja se može nadvladati. Iako je obitelj tu, to je ono neko vrijeme koje mi moramo i posvetiti samima sebi, da bismo kasnije uopće mogli to istoj obitelji pomoći. Tako je, točno. Evo, toliko za sada što se tiče telefonskih poziva. Da bismo stigli i našu meditaciju napraviti, još samo kratko, prave i krive slike Boga, kako se one u nama formiraju i koje su posljedice toga. Idemo doista evo kratko objasniti. Da, evo, naša vjera i naša i ljubav konačno i prema Bogu i prema nama samima ovisi o tome kakvu sliku Boga imamo. I tu je se pokazalo da puno ljudi i puno osoba imaju krive ili iskrivljene slike Boga. Ne toliko u svijesti koliko u podsvijesti. Eto, najčešće su da krive slike Boga strogi sudac, Bog koji sudi i koji kažnjava sve zlo što nije dobro što neko učini. Odmah on već očekuje, kaznit će me. Ili kao policajac koji nadgleda i gleda da uhvati negdje nekoga u nekom zlu da bi ga kaznio. Ima čak i ona ekstremna demonska sila, slika Boga, da je Bog onaj koji progoni čovjeka. Evo, mogu reći primjer kako dolazi do toga. Recimo, dijete u obitelji čuje vani da neko psuje Boga. On može u obitelji opsovati ne znajući što je to. I sad roditelji da ga zaštite, kaže, Bog će ti odrezati jezik. Dakle, to se ne smije tako govoriti, jer u svijesti djeteta dođe da je Bog onaj koji reže jezike. Ta se slika potisne, ali ako se nakupi kroz život još sličnih sadržaja, može se formirati jedna slika koja zbilja progoni i onda osoba kasnije može imati simptome čak opsjednuća. Protiv Boga se buni, ali to nije protiv ovog pravog Boga, nije opsjednuta, nego to strano tijelo, strana slika Boga iznutra treba je se riješiti, osloboditi. Prema tome, evo, tko bi bio uistinu žrtva takvi krivi shvaćanja Boga, teško mu je onda razumjeti da ga Bog voli, a onda i ta osoba teško može voljeti Boga, pa i sebe isto. Dok vidimo, kad čitamo Bibliju, posebno Isusa Krista i njegov govor o Ocu, to je Bog milosrdni. Sjetimo se onoj prispodobi izgubljenom sinu, kako otac koji je bio žrtva sina koji je otišao od njega, potrošio raskošno živeći i sad se vraća. I otac ga ide u susret, grli ga, pravi feštu. Isus je želio reći, to je Bog vaš otac koji ne gleda na
ono zlo koje ste učinili, kad se jednom pokajete, on vas sigurno prima i to rašireni ruku, voli vas. Evo, trebamo se uvijek zbilja obnavljati. Ovaj Papa Franjo je želio to posebno naglasiti, pa je rekao Božje ime je milosrđe. I tako je njegova bila i knjiga jedna pod tim nazivom. Eto, to je uvijek važno ispravljati te krive slike Boga. To ne znači da je Bog jedan dobrica koji radi šta hoćeš, on te uvijek voli. To bi isto krivo bilo. To je Bog koji je silno zahtjevan jer nas želi pripremiti za vječno uživanje. Zato traži da budemo slobodni, da se odreknemo grijeha, da znamo živjeti za druge, a ne ispunjavati svoje sebične želje. Ali da bi sve to mogli ostvariti, silno je važno da sami imamo ispravnu tu sliku Boga koji je neizmjerno dobar, naš Otac koji nas voli više nego što mi možemo i zamisliti. I sada je, Pater Nikić, vrijeme za našu meditaciju, za sve ono što, dragi gledatelji, i sami možete svakoga dana raditi u tišini svoga doma, u molitvi, u posljednjim trenucima za svoga stvoritelja. Evo da, završit ćemo, kao što smo i do sad činili, jednom meditacijom. Bitno je u molitvi ili meditaciji doživljaj Boga nazočnoga ovdje. On jest po svojoj naravi, Bog je duh i svud je prisutan. A onda još Isus reče gdje se dvoje ili troje skupe, ja sam sigurno među njima. Evo mi smo ovdje, imamo kamerman i vi, ima nas više od dvoje, imamo tisuće i tisuće, vjerujem, gledatelja i oni su uključeni. Bog je s nama. Kako je to radosna vijest. Ne bojte se, ja sam s vama. To Bog poručuje i Isus Krist. Pa evo, možemo možda i zatvoriti oči i postati svjesni. Ovdje smo mi, Sveti Pavo kaže, mi se u Bogu nalazimo, mi ćemo se, jesmo. On nas obuhvaća sa svih strana. To je jedna ljubav na djelu, ljubav koja me je stvorila. To je Bog koji je ovdje nazočan. Tu je Isus Krist, gdje god kažemo Bog, to uvijek presveto trojstvo. Isus koji je život svoj dao za me, da imam život vječni. I tu je Duh Sveti koji razlijeva ljubav Božju u naša srca. Evo, da bi doživjeli zbilja Boga na jednoj dubljoj razini, odreći ćemo se grijeha. Evo, kajemo se za sve svoje grijehe. Odričem se đavla, odričem se duha ovog svijeta koji me želi zarobiti. Odričem se svega što se Bogu ne sviđa u mom životu. Dakle, a želim ono što Bog želi. Evo, sad ćemo stvoriti u duši raspoloženje. Dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja. Evo, kad tako otvorimo dušu da zbilja želim samo ono što Bog želi, onda nam se otvaraju riznice nebeske. Isus kaže, tražite najprije kraljevstvo Božje i njegovu pravdu, ostalo će vam se nadodati. A ono što nam je najpotrebnije je ljubav Božja. Evo, nju Duh Sveti razlijeva u naša srca kao što se razlijeva voda u prirodi. Kao što Duh Božji lebdi nad ovom prirodom, tako i doživimo sebe sada kako Duh Božji lebdi nad nama i čini ono što je njegovo poslanje, a to je da razlijeva ljubav Božju u naša srca. Evo, najprije u naš duh. Duh je ono što mene čini osobom. Tu sam najjači, u dubini mog bića je duh koji izravno komunicira s Bogom. Evo, sjetimo se opet one slike Plitvičkih jezera. U onom gornjem jezeru moj duh i Duh Sveti jača moj duh da mogne vjerovati, nadati se i ljubiti. Evo, ispunja me. Osjećam u dubini duše jednu veliku snagu da mogu vjerovati, ljubiti, nadati se. Duh Sveti me uvjerava da sam ljubljeno dijete Božje. Evo,
Osjećam silnu moć i snagu u dubinama svog bića kako sam ispunjen ljubavlju Božjom. Evo to prvo jezero se jednostavno ispunilo i sada voda se prelijeva u drugo jezero. To je, su naše emocije, naša psiha. Nestaje strah kad mu se približi ljubav Božja. Nestaje i mi se svjesno odričemo mržnje i svih negativnih emocija koje smo možda imali, a zauzvrat Duh Sveti ispunjava naše emocije ljubavlju Božjom. Plod su Duha Svetoga ljubav, radost i mir. Evo doživimo te emocije i sada u tom svom drugom jezeru u svojoj emocionalnoj dimenziji. Kako nas ispunja radost, ljubav Božja, mir. Evo, jednostavno smo natopljeni tom ljubavlju Božjom u svojim emocijama, da i mi osjećamo ljubav prema Bogu, prema svima, prema sebi također. I ta se voda prelijeva, ide u treće ono jezero, to je naše tijelo, to je sastavni dio naše ličnosti. Ljubav Božju, Duh Sveti, dovodi do svake stanice našeg bića. Evo, doživimo kako našim krvnim žilama, našim živčanim sustavom teče ljubav Božja, dodiruje svaku stanicu. Ako je tko bolestan, zaražen, evo sad, ljubav Božja ga dodiruje. Ona ima moć izliječiti bolesne stanice, istjerati bolest i sve drugo zlo, a unijeti ljubav Božju, mir, radost, zdravlje. Bogu prepuštamo šta je za nas najbolje On će učiniti, ali vjerujemo da ima moć ljubav Božja to učiniti. I što više se predajemo da bude volja Božja, to Bog će prije uslišiti pravo ono što mi želimo. Zato je ključno ono zbilja predati se u ruke Božje. Dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja. Evo osjećamo kako je sad čitao naše biće, duh, duša i tijelo, natopljeni ljubavlju Božjom. Evo, ovo je jedan model, mi smo ga ukratko, bilo bi dobro da to i ponavljamo svaki dan kod svoje kuće. I evo, ne znam, jel imamo još koju minutu, dvije? Evo, imamo da, točno da još toliko. Zakažemo naše i dužnosti, jer ovo je jedan tako proces, je. Ova emisija je jedan proces terapeutski, da se oslobodimo straha, a da ljubav Božja u nama zaživi. Pa evo, ponovio bi ili eventualno još nešto nadodao. Dakle, dok se probudimo, prekrižit se, zahvalit Bogu što sam se živ probudio i odmah ući u volju Božju, tako da kažemo, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja. Nema boljeg načina počet dan. A onda također i reći sve mogu onome koji me jača, to je Duh Sveti koji je razlio ljubav Božju u nama, s njime sve možemo. Odnosno, ne trebamo se ničeg bojati, ni sotonske sile. Zatim je evo, naša dužnost još da učinimo jedno dobro djelo milosrđa kroz ova sad dva tjedna što nas čekaju. Probajmo barem nekoliko put posjetiti nekog siromaha, pomoć nekome. To silno pomaže da budemo još bliže Bogu i doživu njegovu ljubav. I da ćemo izmoliti evo svaki dan po jedan učenaš za sve gledatelje ove emisije. To je kao da molimo tisuće učenaša za sebe, jer kad mi molimo za druge i svi drugi mole za nas. Mi samo Bogu prikažimo svoje velike potrebe i želje i odjednom svi gledatelji Laudato televizije, vjerujem da ih ima na tisuće i stotine tisuća, da mole za mir na naše nakane. Evo, a mi se ako Bog da vidimo za dva tjedna. Upravo tako, dragi gledatelji. Evo, nadam se da ste zapamtili sve ove
zapravo male zadatke, ali one koje vam mogu pomoći da prebrodite određene probleme, nedoumice, bilo što što vas tišti i muči svakoga dana i da na taj način ojačate i zapravo kroz ove zajedničke molitve svi zajedno nekako dočekamo i taj sljedeći trenutak. On će biti za 2 tjedna. Ponovno bit će utorak u 17 sati i 20 minuta na, naravno, Laudato televiziji. Ostanite i dalje uz naš program i svako vam dobro.